Esselamu alaikum i dobar dan, draga djeco. Nadam se da ste spremni za rad. Za današnji čas potrebna vam je dvolisnica, olovka i gumica. Mada ovoga puta brzina i sreća. I danas sa vama učiteljica Elmedina Karišik. Na današnjem času radit ćemo vrste riječi. Ali ovoga puta provjeravat ćemo vaše znanje. Pa mogli bi da počnemo. Hajde da ponovimo. Šta spada u vrste riječi? Šta su imenice? Koje vrste imenica ima? Da li imenice imaju svoj rod i broj? Koji? Šta su glagoli? Koja glagolska vremena smo do sada radili? Šta su pridjevi? I koje vrste pridjeva smo učili? Da li pridjevi imaju rod i broj? Šta su brojevi i koje vrste brojeva imamo? Kada smo sve ovo obnovili, lako nam je prijeći na zadatke. Prvi zadatak. Sljedeće imenice razvrstaj u odgovarajuće kolone. Puž, luster, inje, grom, kajsija, stolice, sapun, ljubimac, zec, pečurka, linijar, magla, kišobran, munja, pedagog, rosa, leptir, svijeća. Drugi zadatak. Odredi rod i broj sljedećim imenicama. Metla, pisma, pertla, kukuruz, zvijezde, proljeće, miševi. Treći zadatak. U tabelu upiši različite oblike glagola sanjati. Četvrti zadatak. Napiši riječima sljedeće brojeve. Brojevi se nalaze u tabeli. Peti zadatak. U sljedećem tekstu zelenom bojom zaokruži imenice, a crvenom podvuci pridjeve. Potom podvučenim pridjevima odredi rod i broj. Dječaci rođeni na rijeci poznavali su ju u ljetnim danima, kada je tiha, blaga i pitoma, a i u proljeće i jesen kad podivlja, počne da prijeti i pjeni. Ali čamac, njihova najomiljenija igračka, za koju ih veže na stotine najljepših uspomena, sada je bio u opasnosti. Znali su da lanac neće moći izdržati tu vodenu snagu. Trebalo je nešto preduzeti. Ponijeli su debeli konopac, čekić, klin i veliku kuku. Pravili su planove kako da se dočepaju čikadankove staje. Hvala na pažnji. Srećno.